Poštovani gledaoci, dobroveče. Iz sadržaja novosti izdvajamo. U prvih pola godine zabilježeno 18 slučajeva prosjačenja. Višečana porodica Stanković iz Rasavaca uskoro u novom domu. U Gornjoj Lamovitoj obilježen Ivanjdan. Završen teniski turnir Prijedor Open 2023. Na Trgu majora Zorana Karlice predstavnici Centra za socijalni rad Policijske uprave Prijedor i Gradske uprave dijelili su informativne letke Stop prosjačenju, stop trgovini ljudima. Cilj je sprječavanje prosjačenja i zloupotrebe djece, informisanje građana o neprihvatljivosti, štetnosti i posljedicama ove pojave te načinima reagovanja. Na području Policijske uprave Prijedor za 6 mjeseci ove godine zabilježeno je 18 prekršaja počinjenih prosjačenjem, dok ih je prošle godine bilo 60. Prosjačenje kao ekonomska eksploatacija je vid trgovine ljudima. Teško je krivično djelo i zloupotreba, najčešće djece. Članovi radne grupe za koordinaciju i primjenu protokola o postupanju u slučaju prosjačenja djece poručuju da sažaljenje neće pomoći djetetu koje prosi, već prijavljivanje nadležnim i adekvatno reagovanje sistema. Najefikasniji način da ljudi pomognu, naši sugrađani da pomognu licima koje primijete da se bave prosjačenjem jeste da pozovu policiju, obavijeste nadležne službe, jer zaista je cilj da sistem adekvatno pruži podršku i pomoć toj djeci i tim licima. Ovakav način davanja novca nije zakonit, znači nije dobar i taj novac ne koriste ta djeca, nego taj novac ide u neke druge svrhe. Naša namjera je kao radne grupe da upozorimo na opasnost od ovakvog nepoželjnog oblika ponašanja, da negdje upoznamo građane sa time da dajući novac onima koji ga na ovaj način prikupljaju zapravo potpomažu teška krivična djela i želimo da u suštini svi negdje više postanemo svjesni toga. Građani sa kojima smo razgovarali kažu da su im susreti sa osobama koje prose veoma teški, te da bi trebalo više kažnjavati one koji zloupotrebljavaju djecu. To je jedan od najogavnijih kriminala koji se dešava na našoj teritoriji, ne samo kod nas, nego u cijelom svijetu. Tako da je to baš strašno i treba poduzeti sve mjere da bi se to spriječilo. To nije ni prisilno ni lijepo, ne možemo sjesti u miru kavu, popiti, uvijek nam neko dolazi i nešto traži. A za postoje humanitarni brojevi na koje se nazove i onda se pomogne takvim osobama. Ja sam iz Ljubije i to jako često toga doživljava čovjek, ali takva je situacija i jednu i drugu stranu razumijem. Nek to društvo povede računa o njima. Ili je vrlo ružno, gdje god dođete, stanete, ugasite auto, veće, daj. To je sramota za zemlju svaku. Iz radne grupe navode da je prosjačenje češće ljeti tokom turističke sezone. Prošlog mjeseca su 4 porodice koje su boravile u Prijedoru radi prosjačenja vraćene u mjesta prebivališta. Tako su 2 porodice vraćene u Doboj, a 2 u Gradačac. Uglavnom su to porodice koje imaju više djece i koje su bile smještene, odnosno imali su prijave prebivališta kod jednog našeg lica u Prijedoru i prema tom licu su preduzete zakonom predviđene mjere. To su lica koje već neki period dolaze u Prijedor, izvjesno vrijeme dolaze u Prijedor, bave se prosjačenjem, svoju djecu zloupotrebljavaju i eksploatišu. Ta djeca nisu u sistemu, znači nisu u vaspitno-obrazovnom procesu, nisu zdravstveno zbrinuta i zdravstveno osigurana. Nadležni apeluju na građane da prijave na broj telefona 122 kada primijete osobe koje prose, jer je pozadina ove pojave često i trgovina ljudima. Za osobe koje prisiljavaju ili navode na prosjačenje maloljetnike i bolesne osobe, predviđene su novčane kazne od 400 do 1200 maraka. Desetočlana porodica Stanković iz Rasavaca uskoro će dobiti nov krov nad glavom. Danas su počeli pripremni radovi za izgradnju kuće u kojoj će ova porodica konačno imati normalne uslove za život. Stankovići su presrećni jer je ubrzo nakon inicijative za izgradnju kuće ovoj višečlanoj porodici iz Rasavaca došlo do konkretnih radova. Počela je priprema terena, a kako se očekuje, do kraja ljeta bi predragi stana sa 8 djece trebalo da usele u nov montažni objekat. Drago mi je
Znači, što se ostvarije neka davnošnja želja, neko nešto što sam sanjao, što sam, o čemu sam razmišljao i mislio da to nikad se neće moći, eto, pomoć nekih drugih ljudi, ne svojom snagom, ali to ipak uspjeva se nešto, da se moja ostvari, da imam novu kuću, bolju kuću. Nakon što je saznao da Stanković žive u teškim uslovima, u trošnoj kući bez kupatila, vršilac dužnosti direktora Investiciono-razvojne banke i narodni poslanik Dražen Vrhovac dogovorio je sa kompanijama Savox iz Milića i MRD Inženjering iz Kotor Varoša da se ovoj desetočlanoj porodici obezbedi novi dom. Do polovine avgusta planiramo da se završe svi radovi i još evo, jedna želja koju je porodica Stanković imala na useljenju da predsjednik Republike gospodin Milorad Dodik dođe. Ja sam se čuo s predsjednikom i predsjednik je obećao da će doći na useljenje nove kuće porodice Stanković. Kompanija MRD Inženjering za pripremne radove angažovala je prijedorsko preduzeće Unija Tem. Rado će trajati 10 dana. Podrazumuje iskop temelja, temeljne stope, temeljne grede, ploča, sve što treba da se pripremi za ovu vrstu projekta ove montažne kuće. Montažni objekat imaće 143 kvadrata, a vrijednost kompletne donacije je preko 200.000 konvertibilnih maraka. Uz lomljenje slavskog kolača i sabiranje u molitvi, hram svetog velikomučenika Dimitrija i mještani Lamovite obilježili su hramovnu slavu Ivanjdan. Zajednička je poruka da samo vjera i jedinstvo mogu sačuvati opstanak srpskog naroda na ovim prostorima. Ovaj hram je podigao, izgradio ovaj naš komšija, u stvari brat od moje supruge. Znači, izgradio je od temelja do krova i tako hram ima ovu svoju slavu Ivanjdan i to smo već je sada drugi put kako slavimo. To nama puno znači, jer ovdje je bilo tako neuređeno, a sad je tako predivno, asfaltirano, crkva urađena, nema dana da naroda ne dolazi i mi smo ponosni. Mi trebamo da obilježavamo ovo i sve i skupljamo se, nažalost skupljamo se samo za taj Ivanjdan, današnji praznik. Inače, mnogi ne znaju, to je postni praznik, postice. Malo smo se udajili kao pravoslavni narod i od crkve i od svega, što nije dobro. U Prijedoru su otvorene kancelarije Narodnog fronta. Otvaranju je prisustvovala i predsjednica stranke Jelena Trivić. Naš plan i dinamika aktivnosti je da smo imenovali povjerenika i evo večeras ćemo se dogovoriti o sastavu povjereništva. Nigdje ne žurimo, ali isto tako se ozbiljno i temeljno pripremamo da budemo istinska alternativa ovdje u Prijedoru svima koji su do sada vladali Prijedorom, a nije to bilo najsjajnije, a pogotovo nije sada u ovom mandatu aktuelnog gradonačelnika. Da je ovo jedna ozbiljna opoziciona priča u gradu Prijedoru, ono što je definitivno nedostajalo. Mi smo zaista se trudili da kroz svoj dosadašnji rad negdje održimo opoziciju u životu, to smo uspjeli, imali smo tu sreću da dobijemo povjerenje gospođe Trivić, da dalje zajedno sa njom gradimo jednu zdravu političku priču, prije svega da vratimo političku kulturu, politički život, a onda da zajedno sa našim sugrađanima gradimo bolji, prosperitetniji grad Prijedora, naravno i Republiku Srpsku. U prostorijama Kuglaškog kluba Rudar održana je komemoracija povodom smrti njihovog dugogodišnjeg i istaknutog člana Dragana Trkulje, koji je preminuo u 71. godini života. Višedecenijskim kuglanjem Dragan Trkulja ostvario je neizbrisiv trag u ovom sportu u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji i širem regionu. Upokojio se u 71. godini života, a o nekim najznačajnijim uspjesima u karijeri na komemoraciji je govorio Lazo Marčetić, predsjednik kuglaškog kluba Rudar. Dugogodišnji reprezentativac Jugoslavije, kasnije i Bosne i Hercegovine, višestruki klubski pojedinačni prvak Beograda, Srbije, Savezne Republike Jugoslavije, učesnik Evropske lige šampiona, finalista svjetskog kupa, vice šampion NBC kupa,
nebrojenih međunarodnih turnira najvišeg ranga u svijetu kluba. Kruna karijere je svakako vicešampion svijeta u paru sa svojim kumom Duletom Bajbukovićem. U ime Kuglaškog saveza Republike Srpske od Dragana Trkulje oprostio se Mladen Đajić. Od osnivanja saveza Dragana Trkulja, već afirmisani Kuglaš naše godine liste, fajter i tehničar, je nastajao da spoji naše kumanje sa onim u Srbiji, koje je već tada bilo poznato kao prosperitetan i perspektivan sport u novoj državi. Dragan Trkulja je zajedno sa kuglaškim veličinama od Franje Mihajlovića, Dušana Ilića, Jovana Čalića, Zdenka Pavleca, Duška Ljukovića, Jovice Krstića, Stanka Polovića, Đuge Štipovca, Vojka Pavlovića, Uroša Dragojlovića i mnogih drugih. Udarili temelj i grade jedan novi sistem u našem sportu, osvajajući prve medalje na kuglaškom nebu za novu naslovu zemlje. O tome kakav je čovjek bio Dragan Trkulja najbolje govore riječi predsjednika upravnog odbora Kuglaškog kluba Rudar, Gorana Predojevića. Gubitak Trkija kao kuglaša, koji je sad penzionisan, nije kuglao, je nemjerljiv, ali ono što je nama najteže je gubitak takvog čovjeka. Bio je tih čovjek koga niko nigdje nije ružnu riječ rekao i koga su svi voljeli. Pored kuglanja, Trkulja je volio i ribolov i, kako rekoše na komemoraciji, pamte ga mnoge rijeke u regionu. Za Dragana Trkulju kažu da je bio čovjek velike volje i energije i da ga je volio svako koga je poznavao. Slijede sportske aktuelnosti. U našem gradu završen je 17. teniski turnir Pridor Open 2023. U muškoj konkurenciji Max Lorincik iz Slovačke rezultatom 6-0-6-1 savladao je Rafaela Debeldera iz Belgije. U ženskoj konkurenciji Paulina Orlova iz Rusije rezultatom 6-0-6-1 savladala je Eva Mariju Bulaj iz Rumunije. Pridor Open 2023. je međunarodni turnir u organizaciji Tenis Evrope, na kojem učestvuju juniori do 12 godina. Ove godine okupio je više od 50 mladih perspektivnih igrača iz 15 zemalja svijeta. Za sve njih ovaj turnir bio je odlična prilika za nova iskustva. Generalni pokrovitelj turnira je grad Prijedor. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i vruće vrijeme, vjetar slab do umjeren jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 14 do 17, a najviša dnevna oko 30 stepeni Celzijusovih. Pred kraj novosti podsjećamo na važnije vijesti. U prvih pola godine zabilježeno 18 slučajeva prosjačenja. Višečlana porodica Stanković iz Rasavaca uskoro u novom domu. U Gornjoj Lamovitoj obilježen Ivanjdan. Završen teniski turnir Prijedor Open 2023. Pratili ste novosti televizije Prijedor. Hvala na pažnji i prijatno večer.